Ja ne znam, neki su ga nazivali neki su ga nazivali ovako, onako, ne znam, ja mislim da ako poznajemo takve ljude, takve fikuse, kaktuse, bit će kako je. Koje društvo može dopustiti takvog čovjeka da išto vodi? Koje društvo? I ta javnost koja kaže ne može taj čovjek biti predsjednik kluba, ne može Vuković biti gazda grada. Jer seljačina nije. Poručujem lokalnim HDZ-ovcima. Nema veze, može predsjednik, može što god. Napravite isto dečko ko... Napravite mi isto što i ovim ostavimo u Australiji. Evo. Pa neka neko kaže nešto. Bojimo se svi, a zašto se bojimo? Bojimo se zato što smo uskoro. Mnogo ljudi ovdje radi u državnim firmama. Pa zašto bi ja išao neći da to izgleda? Takvim razmišljanjem nećemo ništa postići. Eto. Karlovac će nas donosi dalje na skupa. Eto.